Dobar dan, ovo je nova epizoda. Mi smo Eva i Martina, a ovo su 3 strane. Eva, jesi li pod stresom danas? Kako si? Nisam danas, mi se samo spava. Dobro. Mislim, možda je to znak opuštenosti. A možda, da, Meni se bliži kraj školske godine, to jest svima se bliži kraj školske godine, a meni to znači odmor. Pa sam ja opuštena, nemam onaj pritisak ocjena i zaključivanja i ocjenjivanja mene ili da će mene neko ocijeniti, tako da meni nije stres, meni je onak još malo i godišnji. A svejedno smo zaključile da bismo danas mogli razgovarati o stresu. I podijelit ćemo tu temu u 3 epizode, pa ćemo danas razgovarati o stresu kod učitelja, ne samo na kraju godine, nego i inače. Druga epizoda bit će posvećena učenicima i kako da si oni olakšaju stres, a nadamo se i da ćemo naći nekog roditelja koji će htjeti s nama razgovarati i ispričati priču o tome kako je roditeljima dok školuju djecu. Da, podijeliti svoje iskustvo. Podijeliti svoje iskustvo s nama, da. Ja bi počela naravno s definicijom stresa i burnouta koji je nekako vezan uz stres, a to je da je stres je psihološka i fizička reakcija organizma na nekakve vanjske i unutarnje čimbenike. Naravno, određena količina stresa nam je uvijek potrebna i ako ga nema nimalo, onda nam je vjerojatno dosadno i ne radimo ništa uz pomoć čega bismo mogli napredovati, ali opet ako ga je previše, on nas izmori pa smo umorni i jadni. Kad se taj stres kronično događa, kad se ponavlja bez da se zaliječimo, bez da se uspijemo oporaviti, onda ponekad u nekim situacijama dolazi do burnouta ili sindroma sagorijevanja. S obzirom na to da ni Eva ni ja nismo ni psihologinje, ni psihoterapeutkinje, ni doktorice, ja ne bih više o tim nekim medicinskim znakovima stresa i burnouta. Evo, ako netko misli da mu treba pomoć s te strane, vjerojatno će naći pomoć čim se malo okrene, čim malo potraži i kod svog doktora ili bilo gdje drugdje. Ali mi bismo danas razgovarali o tome što utječe na to da je obrazovanje kao zanimanje, kao profesija vjerojatno jedno od zanimanja u kojima dosta zaposlenici doživljavaju nekakav oblik stresa, naravno. I evo, možda bismo ispričali o tome zašto se to intenziviralo i zašto se razgovor o mentalnom zdravlju općenito, a onda i o mentalnom zdravlju učitelja nekako povećao zadnjih godina. Evo, pa ja bih onda krenula od toga da ispričam kako školska godina uvijek ima svoj ciklus. Počne od rujna, završava negdje u lipnju, onda se još rade ostali poslovi do polovice srpnja i za svakoga tko je nekoliko godina proveo u školi može se primijetiti da postoje faze kad nam je svima u školi malo napetije, više je posla, više je obaveza, pa onda to su obično na početak školske godine, pa negdje kad počnu natjecanja od veljače nadalje na proljeće i naravno ono što je svima možda najočitije je ono razdoblje na kraju školske godine koje je stresno ne samo osobama koje predaju u razredu pa im je naporno zbog zaključivanja, nego i svima ostalima koji rade u školi i koji obavljaju poslove koji možda uvijek nisu ni svima vidljivi, i administrativnom osoblju, i tehničkom, i stručnoj službi, i svima ostalima. Pa onda, evo, da se pomognemo ako nas netko od njih sluša, ja bih prvo počela s time da opišem koji su to potencijalni izvori stresa i napetosti u životu obrazovnih radnika. Naravno, s obzirom na to da smo svi različiti, s obzirom da je stres jako subjektivan i svako će na drugačije stvari reagirati drugačije, onda ni ove neke elemente koje ću navesti nije da ćemo svi isto na njih reagirati. Nekima će neke stvari biti jednostavne, nekima će biti puno veći izazov da ih prebrode. Dakle, prvo što bih rekla je tip i količina posla kojim se bave učitelji i stručni
suradnici. Evo, nekako ću se koncentrirati na tu skupinu, a to je posljedica toga što se radi o vrlo raznolikim zadacima. Znači, većina učitelja, osim što predaju, osim što se bave svojim predmetom, imaju još neke poslove sa strane, dopunsku, dodatnu, izvan nastavne aktivnosti, a količina posla koju moraju obaviti je naravno se poveća ako su razrednici. Naravno, nije isto ako vi u jednom danu morate ispredavati neko nastavno gradivo i porazgovarati s djetetom koje je nesretno jer ga možda prijatelji u razredu ne prihvaćaju i razgovarati s kolegama o tome kako će se provesti školska razina natjecanja i na kraju dana još popričati s nekim roditeljem koji možda ima problem s nekim od vaših kolega u vašem razredu. To su poslovi koji su dosta različiti. Vi zapravo trebate prelaziti iz jedne linije u drugu i to sve u nekih možda 7-8 sati što radite. Znači, to je prva stvar. Naglasila bi ovdje da možda to ljudima nije uvijek jasno, ali čini mi se da je komunikacija, nepristan razgovor i komunikacija, pogotovo u velikim školama, evo ja imamo zbilja iskustvo s jednom velikom školom, komunikacija je nepristana. Znači, vi si ni ne možete zamisliti ako niste bili u toj situaciji kad ste razrednik ili stručni suradnik jedne tako velike škole, koliko često imate vrlo ozbiljne i ponekad vrlo zahtjevne razgovore. Drugi izvor tog stresa koji bi ja navela bi možda bilo nepostojanje sustavne podrške, ali i individualne podrške. Sad na što mislim? Mislim na izostanak, na povremeni izostanak razumijevanja od ljudi koji nisu u obrazovanju, a odnosi se na naš posao. Znači, često ljudi imaju različite i ponekad vrlo krive slike o tome što učitelji rade, što ne rade ili što bi trebali raditi, a možda po njihovom mišljenju ne rade dovoljno i nemaju dubok pogled u svu tu širinu koju sam ja malo prije navela. Pa to je jedna razina. Znači, teško vam je nekad biti dio profesije koja u Facebook komentarima dobiva vrlo šarolike, ponekad vrlo grube komentare, a s druge strane postoji neko razumijevanje unutar različitih dijelova kolektiva kad radite u nekoj školi. To nije neko namjerno nerazumijevanje, nego naravno svi smo mi ljudi pa najbolje vidimo situaciju iz svojih cipela i svojeg mjesta i ponekada nam promaknu izazovi i teškoće posla koje imaju neko drugi. Pa je meni i želja naravno da ovaj podcast bude čak i mjesto da bolje upoznamo što se sve u školi radi i na koji način, od ravnatelja pa do kuhara i bilo koga, domara i svih ostalih. Znači, to bi bilo korisno i mislim da bi onda svi druge, da bi puno više imali razumijevanja jedni za druge. Treći izvor stresa, to najviše se tiče naravno osoba koje rade izravno u razredu, pogotovo još jednom naglašavam ako su razrednici, makar naravno nije jednostavno biti nikad ni nerazrednik, je sam rad u razredu. Vi kad ste u razredu od 20 učenika, vi komunicirate na dvije razine. Komunicirate s razredom kao cijelinom, a svaki razred ima svoj karakter i vi se svakom tom karakteru trebate i želite prilagoditi ako volite svoj posao, a na drugoj razini komunicirate sa svim tim pojedincima koji su u razredu i nije uvijek lako pristupiti svakome na pravi način i to je često zna biti, često zna uzimati snagu učiteljima, pogotovo onima koji zbilja vole svoj posao i kojima je stalo da nešto naprave. A naravno i svako upravljanje razredom uključuje i ponekad
izazovne razrede u kojima trebate malo više povisiti glas ili više puta ponoviti jednostavne upute ili više puta ponoviti vaše prekomplicirane ili dovoljno složene upute i sve one ostale stvari koje zapravo uključuju predavanje, do toga da morate razmišljati naravno hoće li raditi projektor, jeste li sve dobro spremili, imate li dovoljno listića, znači 100 stvari koje možda izgledaju kao sitnica, ali čim nešto ne ide kako bi trebalo ići, uvijek vas malo zbuni i nekako protrese. Ovo sve što sam govorila ide u prilog tome da je biti učitelj jedan prilično emocionalno i fizički zahtjevan posao. Naravno, svaki posao ima svoje pozitivne i negativne strane, ali evo, kako ste učitelj, dva dijela vašeg organizma sigurno su izložena većem opterećenju, a to su vaše glasnice i vaša kralježnica. Kralježnica naravno stradava stajali vi stalno u razredu ili sjedili, a da ne govorimo o onim situacijama kad morate nekoliko sati za vrijeme vikenda provesti sagnuti iznad testova koje ispravljate, a recimo ako predajete hrvatski ili matematiku, onda vjerujte mi i možda strane jezike, doista se ne ispravljate testova tijekom školske godine. Druga stvar, ono što sam spomenula, glasnice, naravno samo po sebi je jasno, svakom učitelju glasnice su njegovo oruđe rada i tu ako malo kašljete, ako imate problema sa alergijom, čim počnete glasnije govoriti, to se sve osjeti. Jednostavno vas iscrpe i dulje prehlade i znam da krajem rujna vam uglavnom po školi uvijek bude puno onih koji imaju grlobolje, sinusitise i sve ostale stvari, jednostavno zato što su došle nakon ljeta i odmah su glasnice krenule u jedan vrlo intenzivan rad. Znači, ako samo si zamislite kako bi bilo da morate jedno 5-6 sati svaki dan koncentrirano govoriti o nečemu i koncentrirano se truditi da je vaš glas dopre do ostalih. I evo, zadnje što bih rekla, što se pojačalo zadnjih godina zbog korone i zbog razvoja digitalne tehnologije, je činjenica da nam se često događaju različite promjene tijekom rada u školi. Znači i novi kurikulumi se uvode. Bilo je za vrijeme korone dosta često su se donosili neki pravilnici kojima smo se onda brzo morali prilagođavati i koji su svi imali svoju svrhu u nekom terenu, ali jednostavno morali ste uvijek biti ili dostupni ili čitati ih, a nekako se ta stalna dostupnost sada proširila i na ovo uvjetno rečeno novo normalno vrijeme i ponekada možete čuti profesori da imaju osjećaj da rade mentalno i emocionalno 24 sata dnevno i cijeli dan stižu i obavijesti i mailovi i pripremaju se za nastavu, što naravno može kod onih koji možda ne znaju povući granicu u nekom trenu izazvati dodatno opterećenje. Evo ga, nakon ovog mojeg dugog uvoda, ja ću prepustiti malo Evi da ne mislite da je pobjegla negdje od stresa ili ostaloga. Evo, da prokomentira, ona je da usporedi kako je njoj sad ovako kao privatnici raditi i sjeća li se tih nekih faza stresa kad je bila u školi. Sjećam se. Da, ostale su toliko duboko urezane da ih ne možeš zaboraviti, ali mislim da ono što ljudi najčešće ne vide i ne razumiju je koliko je intenzivan i iscrpljujuć rad kvalitetnog učitelja. Znači netko ko stvarno razmišlja o tome kako će održati nastavu, recimo, objasnit ću na primjeru matematike. To nije, većina ljudi misli da je to riješiš zadatke, objašnjavaš djeci, ali pripremiti se za taj sat znači jako dobro promisliti koje točno zadatke ćeš ti riješiti,
kojim redom će ti zadaci ići, jer ti zadaci su tako osmišljeni i posloženi da oni navode djecu na nekakve zaključke, da oni njima grade nekakvo znanje. A da ti sebi posložiš jedan takav sat, ti moraš pošteno o tome promisliti. I onda dok si ti na satu, ti istovremeno pričaš, objašnjavaš, razmišljaš o tome što želiš reći, kamo to što ti radiš vodi, istovremeno računaš na pamet stvari, pratiš ko piše, ko priča, opominješ onog da prestane pričati, onog tamo da se okrene, da te sluša. Znači mentalno ti radiš jedno 5 stvari istovremeno i to je neopisivo iscrpljujuće. I onda još uz to odmori dosta često nisu slobodni, ti si dežuran pod odmorima. Naravno, ako si neko kome je stalo da odnosa s djecom, onda jako često ti odmori provedu u dodatnim razgovorima s djecom, tako da ti nekada znaš, kreneš u 8, završiš u 12, ali si ta 4 sata neprekidno pričao, slušao, bio intenzivno koncentriran. I to je užasno iscrpljujuće. I onda na kraju školske godine točno možeš osjetiti taj zamor kad je tvoja kreativnost strašno snižena, kad je tebi teško osmisliti sat, kad je tebi... Znači ti moraš prenijeti svoj entuzijazam za predmet, svoje viđenje neke svrhe predmeta toj djeci, a tebi samom je u tom trenu toliko više teško raditi da je nemoguća misija je prenijeti ikakav entuzijazam kad bi ti isto najradije da odete svi malo van na dvorište odmoriti. Tako da je stvarno, to je užasno je teško. Je li ti se bilo teško emocionalno odvojiti od nekih problema kad bi bili u razredu, pa kad bi... Kako je to? Meni se čini da je i taj nekakav element empatije koji naravno trebamo imati, ali opet kad pretjeramo, onda radi protiv nas. Je. Kako ti je s tim bilo? Da, mislim, ako ti je stalo do toga kako radiš, onda konstantno promišljaš o svemu što radiš. I onda ti, može ti doslovno biti smor više odlučivati o tome kad ti neko dijete dođe sa isprikom zašto, ne znam, nije napisao zadaću, nekad ti je fakat više zamorno razmišljati o tome da li da prihvatiš tu ispriku ili da mu upišeš minus, jel treba, ne znam, ga naučiti obavezama ili treba imati razumijevanja, toliko odluka moraš donijeti o stvarima koje se nekome čine nebitne, ali ne znam, nekakav minus iz domaće zadaće kojeg si ti dao djetetu zato što nemaš zadaću, nemaš minus, jer nisi uzeo u obzir neku njemu tešku životnu situaciju koja je tebi bila dobro, ajde, pa mislim nije to toliki problem, ali tom djetetu s te strane si možda opalio neki žestok virtualni šamar, figurativni šamar, ne virtualni. I nekad je jednostavno toliko odluka moraš donijeti koje su s tvoje strane neke kao male odluke, ali s druge strane, sa strane nekog roditelja, sa strane nekog djeteta su velika stvar. I onda ti, ako si iko ko suosjeća sa ljudima, ne možeš ne osjetiti koliko je to bitno. Kad ti neko na kraju školske godine dođe plakat, jer ima, ne znam, 4,3 prosjek, traži priliku da odgovara i pod stresom nije uspio dobiti 5 i sad se neće upisati u gimnaziju i ti si u jednom trenu misliš, bože, tako me nije briga za sve te ocjene. To je ogroman stres da ti moraš donijeti tu odluku, tada držati se nekakvih pravila, a pred tobom je neko toliko emotivan koji ima osjećaj da mu je cijeli svijet uništen. Zato što nije uspio nešto što je htio. I to sve užasno iscrpljuje. Tako da, emotivno, emocionalno je to sve jako stresno. Da, i naravno ta emocionalna povezanost i uključenost ima i svoje prekrasne trenutke zbog kojih vjerojatno većina nas i ostaje na poslu, ali opet sve ima dobru stranu i onu stranu koja iscrpi, znam da je. Tako da je to možda stvar o kojoj bi trebali razmišljati. Dobrom profesoru taj posao i djeca nisu samo isključivo posao, nego su to sve ljudska bića s kojima redovno komunicira i oni svi postanu dijelovi našeg života nekako. Mislim da tako jedino ima i smisla, to je onda opet donosi svoju
uvjetno rečeno cijenu. Evo. Pa da Sad govorimo o izvorima stresa, dobro. Da imaš emocionalno pozitivne, a opet intenzivne situacije redovito, bi ti bilo jako iscrpljujuće. A kamoli da su one tak i neke genijalne, neke katastrofalne. Tako da jednostavno baš je posao koji traži da se jako puno daješ. I intelektualno i emocionalno. Evo, ja znam, mogu reći iz perspektive stručnog suradnika i tog tipa posla da je meni na kraju školske godine uvijek imam osjećaj da jako puno komuniciram sa kolegama i odraslim osobama i koliko god mi je većina njih jako, jako draga i simpatična, u principu se osjećam u nekom trenu tako oko 10.7. jednostavno preplavljeno ljudima, pogotovo tim više što sam i karakterno introvert i onda mi treba jedno lijepo, pošteno i tiho punjenje, tako da i prihvatila sam to, ali znam kad pretjeram i znam da dolaze posljedice. Evo ga. Pa i kad pogledaš kolike profesije koje rade sa djecom, a ti bio razrednik, bio predmetni profesor, uvijek u svakoj generaciji se nađe neko dijete sa nekakvom na ovaj ili onaj način težom situacijom s kojom se i ti moraš nositi. Svi ljudi, mislim ne svi, ali velika većina profesija koje su takve imaju nekakve supervizije. A profesori ili ne znam, psiholozi, psiholog, socijalni pedagog u školi koji se puno više, puno češće bave sa djecom koja imaju neke teže situacije, nemaju ništa takvo. I ti u principu konstantno radiš pod nekakvim visokim intenzitetom, a nemaš stručno nekakvo mjesto gdje ti možeš to izventilirati, proraditi sa nekim ko ti zapravo može dati kvalitetan feedback o tvome radu. Da, istina. Slažem se. Mislim da bi škole trebale imati neku mogućnost povremene ili barem povremene supervizije. Dobro. Imaš još nešto o ovome riječi? Evo ja smo isplanirale da prvi dio bude ovako više o izvorima stresa, a onda ćemo u drugom probati biti konstruktivne, pa smo smislile i prokomentirale nekoliko načina kako da si pomognemo. Znači, ovi načini vjerojatno funkcioniraju i za sva ostala zanimanja, ne samo za obrazovanje, ali evo, mi smo samo stavile na papir ono što je bilo meni, bilo njoj u nekom trenu pomoglo. I naravno, ne znači da su to jedini načini, ali nadamo se da će bar nekome od vas nešto od ovog pomoći da vas nadahne. Hoćeš ti neparne, ja parne? Čekaj, samo da vidim. Evo, može. Ajde, ti prva. Evo, znači ja neparne, ona parne. Dakle, moj prvi je savjet da znate prepoznati kad ste u stresu ili kad ste još gore na nekom, u blizini burnouta i sagorjevanja. Naravno, ako znate što ranije prepoznate nekakve elemente stresa, možda ćete i vjerojatno ćete izmijeći onu neku krajnju iscrpljenost i kad se već teško možda i vratiti jednostavno u normalu. Naravno, svatko od nas zna najbolje prepoznati i trebalo bi se pratiti da znate kad vam je previše. Ne znam, evo recimo moj primjer je to onako, mogu javno reći, je osjećaj iritacije kad vidim kad postanem kritična i prema sebi previše i prema drugima i kad zapravo imam osjećaj da stalno vidim one nekakve lošije stvari, onda znam da je vrijeme da se malo odmaknem, da odahnem, da odmorim, jer je meni to prvi pokazatelj stresa. Naravno, nekome će to biti možda slabije spavanje, nekome će biti da je možda nema apetita, nekome previše apetita, ali jednostavno razmislite, vidite sa sobom po čemu vi znate da ste pod stresom. A možda vam ponekad dobro i dođe da vam neko sa strane kaže, to je isto korisno. Evo ga. Možda da kaže čim primijeti prve simptome, jer kad ode predaleko možda se bolje skloniti nego reći. Da. Drugo, naći kvalitetnu podršku, je li ovo priča uključujući profesionalno? Uključujući profesionalno, da. Da, definitivno. Znači, mislim,
svako od nas, kako si ti rekla, zna koje su mogućnosti i mislim da i svako od nas se više, drugačije se nosimo s time. Nekome kraj školske godine bude puno naporniji, budeš puno izmoreniji, budeš puno, ne znam, stresiraniji nego neko drugi i mislim da danas je stvarno već postalo totalno normalno i trebalo je već odavno postati potražiti nekakvu psihološku pomoć u obliku psihoterapije. Ako si ne znaš sam pomoć, onda definitivno otići negdje. Mislim, jer na kraju dana u pitanju si ti, ne samo svi oko tebe. A kave s frendicom mogu biti zgodne, ali ne mogu uvijek biti baš konstruktivne, a dosta često kad si u zbornici, si u tom nekom okruženju u kojem smo svi malo premoreni i onda svi lako jedni druge povučemo u nekakvo prigovaranje, a teško je onda naći nekoga tu koji je sad sav svježi, ko će to zaustaviti, promijeniti temu, otići na nešto pozitivno. I onda je možda nekad bolje naći nekoga sa strane ko neće nahraniti tu stranu. Evo ja bih još dodala da kad se tiče podrške, mislim da treba promišljeno i opet osluškivati sebe i potražiti podršku i od kolega, od onih koji vas, ne znam, na kraju su mi najveća vrijednost one osobe od kojih ili nešto mogu naučiti ili koji me povuku u nekakav dodatan projekt ili dodatan posao, iako mi je to u tom trenutku možda više posla, ali to je nešto što me napuni, to je nešto što naučim, meni je to onako relativno važno da imam osjećaj nekakve novosti i mislim da je dobro je da si izaberete ljude s kojima se želite okružiti, da vam budu kvalitetna podrška, kolege s kojima se razumijete i da, koji vam neće možda biti samo to mjesto gdje ćete moći se i pojadati, nego i netko ko će vas pomoći malo da vas podigne i povuče. Dobro. Sretan je onaj koji ima odličan aktiv. Tako je. Da. Ja znam, ja sam imala odličan aktiv. Evo, da. I ja, i moji su baš da mi je dobro. Pozitivni. Da. Treći savjet je naći punjenje izvan škole. Ovo punjenje doslovno kao mobitel, razmislite. Znam da, pogotovo ako imate i obitelj, i djecu, i isto jednu obavezu koju morate raditi kad niste na poslu. Naravno da nije uvijek lako naći vremena za to nešto što vas puni, ali mi se čini da je relativno važno da ste svjesni toga da vam treba dodatna energija. Znači nije da se energija ne skuplja samo odmaranjem, nego se skuplja koncentracijom i fokusiranjem na ono što vas veseli i što vas ispunjava. Znači to nešto može biti čak i vezano za školu, na primjer kao što je meni i Evi ovaj podcast, ali definitivno nešto što smo same izabrale raditi i nešto što nam je motivacija i nešto što nas veseli kad ćemo sjetiti da ćemo raditi. To nikako nije neko izgubljeno vrijeme ili vrijeme u dodatnom poslu, nego jednostavno vrijeme nakon kojeg se baš dobro osjećamo. Da, znaš šta sam ja neki dan skužila? Ja sam dugo tražila nešto što mi je, kad to radim, da ne mislim ni na šta drugo. Mm-hmm. Znaš, ljudi su kao kopaj vrt. Jednak, stvarno, kako su meni misli tu sam tek čovječe slobodna misliti na sve što mi smeta. I fakat mi je trebalo vremena i bavila sam se sa i s eteričnim uljima i prirodnom kozmetikom i ne znam ti ne... I znaš šta mi je, to sam neki dan skužila, šta mi onak full odvuče pažnju, sudoku. Aha, to sam sretna. Meni hodanje i slušalice. Hodanje i slušalice. Aha, okej. Dobro, ja ne znam ovo pročitati. Ajde, pročitaj ti. Moj sljedeći savjet je da si možda posložimo u glavi što su nama individualna motivacija i smisao u poslu. Ajme, da, to imam super komentar. Bila sam nedavno to je bila dvodnevna edukacija iz osnova o nenasilnoj komunikaciji. Žena koja to vodi, ta trenerica, znači pazi, ti si 2 dana, 8 sati s ljudima na kojima su te vježbe dosta
u nekim dijelovima osobne. I bilo je trenutaka u kojima sam ja nju gledala i mislila sam si onak, kako tebe ova sad situacija ne živcira? Znači, kako tebe, kao ona je, ajmo reći, u ulozi učitelja tamo, i znači ta žena nije trepnula, ona nije nijednom uzdahnula. I onak baš sam gledala i mislila sam, znaš kad si ti u razredu, uvijek ima neka ili situacija, ili pitanje, ili dijete na koje onak staneš na sekundu, duboko udahneš i tek onda odgovoriš ili reagiraš, jer jednostavno si onak, smeta te to, kužiš. Ali ova žena nije trepnula. I onak baš sam se pitala kako je moguće da u 2 dana, u 16 sati, u 8 sati u komadu, di ti ni minutu nisi imala odmora od nas, ti nisi pokazala niti trunku nekakve, ni mrvu frustracije. I onda sam skužila jedanput kad je nešto bilo kroz neku vježbu rekla, onda je rekla, ja se uvijek vratim na svoju motivaciju zašto ja ovo radim. Ja sam ovdje jer vas želim nešto naučiti i za mene ste vi došli jer to ne znate. I moja motivacija je da odavde odete, a da ste to savladali. I ako to znači da ćemo mi ovu vježbu proći 100 puta, proći ćemo je 100 puta. Proći ćemo ju 500 puta. Jer ja sam tu, jer vi ne znate i moj zadatak je da vas tome naučim. I to je bilo onako, gledam i mislim si kak je jednostavno to zapravo. Ali kad sebi to kažeš, kad si zamisliš neku tu situaciju koja ti zna biti malo onak naporna, i kad si to ponoviš, zašto si ti tu i kad se podsjetiš da ta druga osoba je ovdje jer ti trebaš pomoć, ti trebaš educirati, a ne zato što ona već nešto zna, fakat je puno lakše, čovječe. I mislim da tu opet treba uzeti i u obzir i kad se o tome razgovara, pa onda, ne znam, od nekakve literature koja bi trebala pomoći ili članaka, da nismo svi isti, sad taj neki individualni smisao i motivacija i vrijednosti koje svakom od nas trebaju su skroz različite. Zapravo je dobro razmisliti što je kome. Nekome će možda biti fleksibilno radno vrijeme, nekome osjećaj smisla, nekome potreba da pomogne drugima, nekome želja za učenjem. I mislim kad razjasnimo koje nama stvari trebaju da bi se mogli motivirati, da bi mogli raditi, onda se puno toga raščisti i mislim da je lakše. Meni je znam da mi se posložilo kad sam shvatila da mi treba i mogućnost da nešto naučim i mogućnost da radim nešto novo, ali i mogućnost da naravno, što je nekako se podrazumijeva u školi, da imam osjećaj da sam nekome pomogla, da je nekome lakše neki dan, zato evo što sam ja ovdje. Ali mislim da ako želiš moći izboriti se sa stvarno velikom stresnom situacijom, onda moraš imati neku unutarnju motivaciju. Jer mislim da ove vanjske nikad nisu dovoljno jake. I da, definitivno naći svoju, a ne tuđe prepisivati. Šta šaraš? Prilagođavam. Ajde. Koje je sad? Sljedeća je jednostavna i ono što su vam govorile vaše mame i bake, trebate dobro spavati i trebate dovoljno i kvalitetno jesti. A za spavanje, opet ponavljam, znam da možda nije lako, ovisno o tome kako živite, ali stvarno sva istraživanja pokazuju da određeni broj sati svakome od nas treba i ako vam neko kaže ja spavam 3 sata i funkcioniram savršeno, to je gotovo pa nemoguće, bar na dulje vrijeme i teško je nakon neke točke teško je nadoknaditi sve ono što ne spavate. I još bi ja jednu stvar ovdje naglasila što učitelji, pogotovo prije razdoblja covida, su često radili, znači taj nekakav osjećaj odgovornosti i savjesnosti ponekad prolazi u nemogućnost da ostanete doma ako se razbolite, pa su onda ljudi znali dolaziti kašljajući, što je naravno apsolutno otežava posao i umara, ili i bolesni i sve ono što bi trebalo uzeti ako ste bolesni i tako učiti čak i djecu, ostanete doma, izliječite se dan, dva i onda se vratite odmoreni i svježi. Mislim da nikad ništa neće propasti za dan, dva, čak i tjedan dana.
Evo, Da, imaš nešto definitivno. dodati možda? Mislim, to nam je možda treba biti neki među prvim savjetima, jer teško je biti psihički zdrav ako fizički nisi zdrav, definitivno. Jesu moje ove granice dostupnosti? Jesu, da, definitivno. Znači, korona i online rad su doveli do neke situacije u kojoj ljudi misle da je u redu očekivati od učitelja da su vječno dostupni. Ljudi imaju svoje radno vrijeme i postoje termini informacija, postoje mailovi, recimo, ima ljudi, meni nije bio problem, ja sam imala WhatsApp grupu s učenicima i meni to nije bio problem. Prvo i osnovno, ja sam se držala svojih granica, a to je bilo da ja tu grupu smatram neformalnom i ja u njoj odgovaram onda kad meni odgovara, u njoj odgovara. Znači, ja nakon 9 sati više tu grupu uopće ne gledam i točka. Ali, recimo, nisam imala WhatsApp grupu s roditeljima. Znači, ako me neko od roditelja treba, imaš mail i nisu svi to poštivali, iako sam ja nekoliko puta ponovila to. Ali, zapravo, moj problem je bio to što kada bi mene... I čak mi nije bio problem da me neko nazove, jer nikada nisu zvali u neka apsurdna vremena. Bio mi je problem kad su mi slali poruke. Jer poruku, pogotovo kad ti ju pošalju tipa na WhatsApp, vide da si ti nju dobio i očekuju od tebe, znaš, nekakve sad instant odgovore. I to mi nije odgovaralo, ali moj problem je bio u tome što sam ja na te poruke odgovarala. I zapravo, granice ne prelaze drugi ljudi, granice prelaziš ti sam. I mi smo jako skloni predbacivati drugima kad se oni ponašaju onako kako mi smatramo neprikladnim, ali zapravo naša reakcija na to ponašanje je ono što pređe nekakvu granicu. Tako da, jer danas se jako često čuje da roditelji očekuju da učitelji budu 24 sata dnevno dostupni, pa ih zivkaju. Kak te zivkaju, otkud im tvoj broj? Ko prvo? Ko drugo, zašto se javiš? Znači, ako ti želiš svoj mir, a mir ti definitivno treba, ako želiš svoje radno vrijeme od tada do tada, onda jasno iskomuniciraj koje su granice i ti ih se sam pridržavaj. Ja bih isto dodala, iako sam i sama ponekad prijeđem te granice, pa kad, ne znam, pa znam poslati poruke kolegama ili za vrijeme vikenda ili neki mail možda za vrijeme praznika ako trebam, i onda mi svaki put si poslije mislim možda nisam trebala sam čekati radno vrijeme, ali mislim da će što dalje to više ta svjesnost o tome da si treba postaviti negdje granicu s obzirom na digitalnu komunikaciju postati sve jasnije. Evo, baš sam nedugo čitala knjigu, zove se Ukradena pažnja, i odlično govori o tome. Knjiga ne govori da je tehnologija sama po sebi loša, nego jednostavno objašnjava načine na koji nam i kvari koncentraciju i nekako nas čini rastresenijima, a to pogotovo ako ste pod stresom vam samo onda pojačava osjećaj da ne možete se ni fokusirati ni kvalitetno raditi. No. I na kraju, evo, zadnje rješenje, Evino omiljeno rješenje, a to je ako vidite, ako ste došli do neke točke u kojoj ste zaključili da je rad u školi nešto što vas više ne ispunjava ili veseli, onda veselo i mirne duše promijenite posao. Evo, nije da vas nagovaramo, ali Eva i ja imamo 50%, ona je otišla iz škole, ja sam još u školi, tako da mi se čini ono što ja znam po primjerima nekakvih svojih prijatelja i poznanika, jedno 5 ih je otišlo od kad ja radim iz škole. Mogu reći da su se svi 5 snašli, to su bili sve kvalitetni, dobri profesori koji su relativno brzo i lako našli drugi posao i sad su jednako tako dobri i zadovoljni na tom drugom radnom mjestu. I mislim da je to u redu. Ponekad mi profesori sami sebe dovoljno ne cijenimo, pa nismo svjesni da možda nemamo znanja i vještine za određena područja, ali da itekako imamo potencijala da skupimo i sva ta znanja i vještine i na kraju krajeva da je sve ono što smo naučili tijekom rada u školi je znanje koje se može prenijeti u dosta područja. I radna disciplina, i sposobnost učenja,
i nove tehnologije s kojima smo se susreli. To je sve nešto što može ostati korisno i dalje. Evo, ali ja bih za taj dio nekako Evi prepustila da kaže. Jesi zadovoljna sad? Ja sam presretna. Viš da smo počeli smo kako si spavam i kak ti je 6. mjesec puno bolje nego prije. Da. Što ne znači da se jednog dana ne možete ni vratiti ako odlučite. Dobro. Istina, da. Evo, hvala vam na slušanju. Nadam se da je svatko od vas našao nešto korisno za sebe. Biće nam drago ako nam pitanje ispod podcasta napišete neko svoje mišljenje ili način na koji se nosite sa stresom. I evo, ja bih svakako navela da će u bilješkama za epizodu biti neki zanimljivi izvori o temi stresa, ali i nekakve poveznice i Instagram profili kojima mogu pomoći možda da si pomognete ako ste shvatili da ste pod stresom. Evo, hvala vam na slušanju. Hvala.